Rukometni klub Spačva svake godine u svakom pogledu sve više napreduje. Od proboja u Premier ligu, elitni rang klubskog natjecanja u Hrvatskoj, preko stabilizacije u Premier ligaškom društvu do nastupa u Ligi za prvaka koju je Spačva igrala protekle dvije sezone. Nova sezona, novi iskorak. Pa tako je, poslije još jedne uspješne sezone gdje smo ostvarili Ligu za prvaka, borili se sa najboljim hrvatskim klubovima za laskavu titulu, koju uvijek u zadnjih godina Zagreb osvaja. Došli smo do još jednog uspjeha, to je povijesni uspjeh, još jedan put plasiranje u Challenge Cup, odnosno u EHF Cup. Challenge Cup ili EHF Cup, pitanje je sad, odluka je na klubskom čelništvu, no prije toga valja riješiti još jednu dvojbu, hoće li Spačva uopće sljedeće sezone konzumirati mogućnost nastupa na europskoj pozornici? A ja se nadam da hoćemo i u svakom slučaju EHF Cup. Challenge Cup je izboren, međutim imamo pozivnicu za promociju u EHF Cup koje je dakle, kvalitetnije natjecanje i u svakom slučaju bi prihvatili. EHF Cup magnetski je privlačan za Spačvu, u klubu uopće ne strahuju oko toga hoće li biti konkurentni europskim suparnicima. Hrvatski klubovi već godinama igraju zapaženu ulogu baš u tom natjecanju. Prevladava tako uvjerenje kako ni Spačva u EHF Cupu ne bi bila prolaznik. Međutim, uvijek je ta financijska situacija koju jednostavno mi ne možemo bez podrške grada, županije, poduzetnika ne bi mogli ostvariti taj nastup. Spačvi za europski iskorak treba dodatnih najmanje 100.000 kuna, a najviše, tko zna, ovisi o koje čemu, ponajprije o tome koliko bi daleko vinkovački rukometaši dogurali u ovom natjecanju u kojem će sudjelovati i mnoga zvučna europska rukometna imena. Od tih Njemaca, od Berlina koji je osvojio prošle godine, od Francuza koji su osvojili Ligu prvaka, mislim, tu su svi uključeni, to je znači krema. Uglavnom, na pomolu je napokon i jedna lijepa sportska priča iz Vinkovaca i prigoda za europsku promociju najstarijeg europskog grada. U svakom slučaju, bilo bi to odlično i možda je ovo prilika za poslovne subjekte, za turističku zajednicu, za grad, za županiju, da se prezentiramo, da nešto i napravimo neki posao, da nešto to spojimo, u biti taj lijepi sportski događaj sa poslovnim. Kako god, nema baš mnogo vremena za odluku o tome hoće li Spačva u Europu, odnosno hoće li Europa u Vinkovce. Čelništvo Hrvatskog rukometnog saveza očekuje ovih dana signal iz Vinkovaca. Nadamo se, palcu gore.